Pozivam izvornu grupu Krnjinski zvuci da otpjeva dvije pjesme. Poslije njihovog nastupa pjevat će nam zvuci rodnog kraja. Rajkane! Nemoj podbaciti! Dragi prijatelji, mi vas sve ovako toplo pozdravljamo, a koktelu Crnica svaka čast, znači svake godine sve je bolje, sve vaše više i svaka vam čast. Živjeli! Evo, dragi gosti, vidim da smo ženjani mogu stvarno, svaka vam čast. Dobrodošli, eto sjeli u ovom selu Crnči. Ovaj izvorni melost da njeguje se živi još ne znam koliko godina, stotina godina. Lijepo je to, ovdje sam odrastao, ovdje se rodio. Evo ovdje pun sam živi, još uvijek živa. Neće Bog pa neće. Ali ću poslije pričat zašto je neće Bog. A Benco ima jedan, ja ću kasnije pričat, neće sad odjedno. Dvije pjesema ću onda poslije pričat šta je bilo. Evo Rođo. Veliki pozdrav Težičko, Očanko, suprugu i društvo. Živjeli, živjeli. Ajde polako
Rođo. Došao sam od Brodore tajno, kada se Nerilice bajno, rumeni se isto kao ruža, rumeni se isto kao ruža, dok mi svoje vrele uste pruža. Ružo moja ružice, moj najljepši vanjski cvijet, kada budu naši svaki, ti će biti ruke tu. Ružo moja ružice, moj najljepši vanjski cvijet, kada budu naši svaki, ti će biti ruke tu. Kada budu naši svaki, ti će biti ruke tu. Hvala vam lijepo, nemojte još, čujete Dlanove, bit će još pjesama, pa tu je 103 izvođača izvorne pjesme, više no što ima posjetioca. Blagodarim Željka, živ bio. Hvala tebi Željko, dao remen za traktor kad mi je pukao.